Lijep vam pozdrav, poštovani gledatelji. Dobro nam došli u novo izdanje Vukovarskog mozaika. Kao i uvijek donosimo vam aktualne i zanimljive teme i priče iz grada na Dunavu. Stoga u sljedećih 30 minuta ostanite s nama. Polaganjem vijenaca Svetom Isom i skupom sjećanja u Vukovaru je upriličeno obilježavanje godišnjice smrti Marka Babića, heroja Domovinskog rata i bitke za Vukovar. Marko Babić je jedno od zaštitnih lica ratnog Vukovara. Svoj obol dao je poneprije na legendarnoj Trpinjskoj cesi, na kojoj je tijekom bitke za Vukovar 1991. godine u samo jednom danu uništio 14 neprijateljskih tenkova. Marko Babić umro je 2007. godine u Zagrebu u 42. godini života od posljedica moždanog udara, no sjećanje na njega što Vukovarci dokazuju iz godine u godinu živi i danas. 5. srpnja 2007. godine preminuo je pukovnik Marko Babić, desna ruka pokojnog generala Blage Zadre. 10 godina je prošlo od smrti istinskog heroja Domovinskog rata. Oko njegova groba na memorialnom groblju žrtava iz Domovinskog rata okupila se obitelj, prijatelji, suborci i brojna izaslanstva. Kata Lozančić, njegova sestra, čuva uspomene na svoga brata. Iskreno rečeno, ja ga se sjećam kao brata. Malog brata kojeg sam čuvala, jer sam 7 godina starija od njega. Pa sam ga naučila da prohoda. Naučio je nešto od mene, volio je jako puno čitati. U srednjoj školi, osnovnoj, krajem osnovne, ja sam jako puno čitala. I on je onda, zahvaljujući meni, kradući od Janka Matka, od Zagorke, knjige uzimao i čitao. I tako je se navukao i cijeli za vrijeme rata mali rijedak podatak, rijetko ko zna da je on u kovčegu uvijek imao sa sobom, gdje god je putao po neku knjigu. Kod mene u Splitu ja sam bila prognanik, on nikad nije došao da ne imao knjigu, nije mogao zaspat dok nešto ne pročita prije spavanja. I zavidan književni opus je ostao iza njega, imao je knjiga, kupao je jako puno, to recimo javnost ne zna, mi kao biti. Svake godine na obljetnici njegove smrti jako puno dođe branitelja. Pa mogu vam reći da ljudi prilaze mi jako ga više cijene nego što mi smo i svjesni kao obitelj. Da, jako sam ponosna i gdje god odem kad čuju ljudi neki ne znaju da sam mu sestra, onda jako lijepo govore o njemu i mene to baš obraduje i stari nepoznati ljudi, mladi, oduševe se kad čuju da sam ja njegova sestra. Iskreno rečeno, i to mi je, srce mi je ogromno, koliko sam ponosna što je bio moj brat. Marko Babić je prerano napustio ovaj svijet. Imao je tek 42 godine. Preminuo je od moždanog udara. Evo, okupili smo se ovdje da se sjetimo, znači da obilježimo tu 10. obljetnicu od smrti pukovnika Marka Babića, jednog velikog istinskog heroja Domovinskog rata, jednog velikog, velikog čovjeka. Ja bih volio napomenuti da smo pokrenuli jednu inicijativu da se jedna škola u gradu po njemu nazove. Nažalost, eto, 25 godina je prošlo, niti je, ima jedna ulica, niti ima škola, niti bilo što u gradu, niti park, pa moramo nešto tu promijeniti, tako da se nadam da će to pozitivno se riješiti. Uz njegovu obitelj vijence su na Markov grob položili brojni prijatelji, suborci, predstavnici grada Vukovara i izaslanstva Ministarstva branitelja, unutarnjih poslova, te predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović i mnogi drugi. Ni ne zna se broj, jer u tih nekoliko dana te ofanzive od 14. do 18. rujna su bili intenzivni napadi i jednostavno nismo ni mogli niti prebrojati tenkove koji su uništili, čak ni koliko su nas napadali, tako da, ali više desetaka. Baš na toj crti bojišnice na Trpinjskoj cesti zvanoj groblje tenkova, gdje su neprijateljski tenkovi padali kao kruške pod Markovim zapovjedništvom, koje je preuzeo nakon pogibije generala bojnika Blage Zadre u listopadu 1991. godine, upriličen je skup sjećanja. Teško je sad za Marka bilo šta reći. Svi znamo šta je Marko radio tijekom 1991. godine. Koliko je uništio oklopnih sredstava bivše JNA i srbočetničkih formacija. Sve ovo dalje je njegova borba za Vukovar, borba za grad i evo, njegov duh živi i danas s nama. Bilo šta više pričati o Marku,
stvarno bi bilo jako teško reći. Marko je u svakom trenutku bio osoba koja je rekla idemo, ali uvijek bio ispred svih. Tako da jako teško je, kažem, ponovit ću, nikad Marko nije išao zadnji, znači uvijek je išao prvi i tako je nastavio i 92. 93. sve do njegove smrti. Došli smo tu u Vukovar odat počast našem dragom prijatelju Marku Babiću. Dugogodišnji smo prijatelji, sudionici smo i Domovinskog rata, invalidi i tako. Potpisali smo povelju sa gradom Vukovara, prva povelja, općina Dugopolje i grad Vukovar. Pomogli smo u financijskoj konstrukciji spomen doma. Moj tajnik je osobno bio prijatelj sa gospodinom pokojnim Markom Babićom, pukovnikom, gospodin Jure Bradarić, naš poduzetnik i naš općinski vijećnik u općini Dugopolje i tako. Na skupu sjećanja osjećao se veliki ponos i zahvala za sve što je učinila jedna od ikona Domovinskog rata. Treba istaknuti i to kako su sredinom rujna 1991. godine od neprijateljske ruke ubijeni Markovi roditelji, a za čije se kosti ne zna ni dan danas. Ne treba puno pričati o Markovom ratnom putu, svi znamo da je on vrlo rano prepoznao zov vojne, zov nacije i dragovoljno se uključio u obranu i Republike Hrvatske i svog grada Vukovara. U tim svojim nastojanjima je bio izuzetno uspješan i neizmjeran je doprinos obrani grada i obrani naše domovine pokojni Marka. Taj njegov doprinos je vrlo teško izraziti riječima, to najbolje svi mi koji smo u tim trenucima bili ovdje znamo kako je i koja je veličina njegovog doprinosa bila. Njegov prerani odlazak je nesporno veliki gubitak, prvenstveno za njegovu obitelj, ali mislim da i za sve nas u cjelini. I nikako ne bi smjeli dozvoliti da se sjećanje na Marka i na naše suborce izbljedi i ako ne budemo mi se sjećali, ne znamo ko će to drugi činiti naše ime. Teško mi je u ovim trenucima nešto više kazati, još bih vam se jednom zahvalio što ste svojom nazočnošću uvećali sjećanje na našeg prijatelja pokojnog pukovnika Hrvatske vojske Marka Babića. Borbenost u Domovinskom ratu zasigurno ga je koštala zdravlja. Zdravstveni kartoni brojnih branitelja danas i nakon 26 godina od rata prepuni su raznih dijagnoza. Njima bi se osobito trebala posvetiti pozornost. Potvrđeno je to i ovdje na skupu za prerano preminulog pukovnika Marka Babića. Gradu Vukovaru nakon 20 godina u vlasništvo je vraćeno nekoliko zemljišta u Borovu naselju, čiji je vlasnik do danas bila Republika Hrvatska. Tim povodom u Vukovaru je boravio ministar državne imovine Goran Marić, koji je vukovarskom gradonačelniku Ivanu Penavi predao ugovor o vlasništvu. Inače, grad Vukovar i dalje nastoji od države dobiti nekretnine u svoje vlasništvo, jer primjerice u Borovu naselju se nalazi nekoliko zapuštenih objekata koji svakodnevno propadaju. Sa zadovoljstvom predajem ugovor o darivanju ovog vrijednog projekta, zapravo najvrijednijeg projekta kojeg čini mi se ikada Hrvatska vlada dodijelila nekoj lokalnoj samoupravi. 99 milijuna i 300 tisuća kuna za razvoj i budućnost ovog grada. I čestitamo. Hvala vam, hvala najljepša. Na formalan, ali simboličan način vraćamo Vukovaru ono što je njegovo Vukovarcima, ono što je bilo njihovo sve ovo vrijeme, naravno i sportska dvorana i bazen u Borovu naselju i igralište pokraj sportske dvorane, sve to bilo naše, nitko nikad ni nije imao namjeru to i oduzeti građanima grada Vukovara, međutim ono što je jako bitno, na čem se zahvaljujem ministru Goranu Mariću što je danas sa nama ovdje i što nam je donio na pokloni dar ovaj ugovor, je zapravo činjenica da 26 godina zapravo imamo neriješenu imovinsku situaciju i da je ovo evo prvi put nakon 26 godina, što je lako za reći, ali nije tako lako za proživiti i nositi se sa problemima koje proizlaze iz neriješenih imovinsko-pravnih odnosa. Konačno evo stvari postavljamo na svoje mjesto i sa ovim činom zapravo vraćamo Vukovaru i Vukovarcima ono što im pripada. Iznos od 100 milijuna kuna vrijednosti ove tri parcele govori dovoljno za sebe i naravno da nam to
predstavlja značajan iskorak u budućnost, u promišljanje idućih akcija i naprosto jedno lakše i učinkovitije gospodarenje sa imovinom koja se nalazi u gradu Vukovaru. Vratilo se ovo zemljište vrijednosti 100 milijuna kuna u vlasništvo grada Vukovara, a zato je zaslužno Ministarstvo imovine, koje je istaknuo je ministar Goran Marić, napokon krenulo s pravim radom. Ovo je najvrijedniji projekt koji je Republika Hrvatska darivala nekoj lokalnoj samoupravi, nekom gradu ili općini. I više je ova vlada Republike Hrvatske u 6 mjeseci učinila za budućnost Vukovara nego sve dosadašnje vlade u svom mandatu. Ova vlada razmišlja da se Vukovar i svoje drame povijesti pokrene u sigurnu budućnost i ovo je samo početak onoga što će hrvatska vlada učiniti za grad Vukovar i njegove građane. Dodijeljeni ugovor o vlasništvu nad zemljištem je rezultat odluke Vlade Republike Hrvatske iz veljače ove godine, no ministar je podvukao i to kako je ovo i čin odgovornosti aktualne vlade prema ovom gradu. Svim načelnicima, gradonačelnicima i županima je otišao prošli tjedan dopis iz Ministarstva državne imovine koji je usmjeren na rješavanje svih imovinsko-pravnih odnosa, ali i na ažuriranju evidencije o vlasništvu nekretnina u vlasništvu Republike Hrvatske. Naime, čak niti u ministarstvu, niti u Vukovaru se zna koje su nekretnine u vlasništvu Republike Hrvatske, a kamoli kako s njima raspolagati. A kako će tek onda u moru neznanja znati građani koja je čija imovina? Naime, osim ovih dodijeljenih parcela, grad Vukovar zahtjeva od Ministarstva imovine i neke druge objekte na upravljanje, jer Borovo naselje prepuno je objekata koji su u vlasništvu Republike Hrvatske, a koje je godinama zapušteno. To je upravo na tragu ovoga što je i ministar Marić rekao i na tragu dopisa koji smo jutro zaprimili iz ministarstva. Znači, postoji čitav niz nekretnina koje su od interesa za grad Vukovar, koje su slijedom naše prošlosti i nasljeđa iz Domovinskog rata i promjena društvenog uređenja, samog sustava uređenja države, ostali kao neriješeni. Ali evo, raduje nas ovaj dopis jer je to ipak ogroman iskorak u odnosu na ono što je bilo proteklih 26 godina. I na ovome tragu kako smo uspjeli brzo učinkovito riješiti problem ove tri nekretnine, zaočekivati je već samim slijedom dobivanja ovoga dopisa koji je došao na inicijativu samog ministarstva. Znači, nismo ih, barem ne mi kao Vukovar, a vjerujem ni ostali, vukli za rukav, nego naprosto se osjeća ta problematika i mislim da je ovo odličan iskorak u tom smjeru da se naprave i da se dostave podaci, zahtjevi kako bi se oformila određena baza podataka i kako bi se sukladno tome moglo postupati. Naravno, po prioritetima, predmet po predmet, i slijedom toga očekujemo rješavanje mnogobrojnih problema po ovom pitanju što ste postavili. Vjerujem i da znate da od gradskih vrtića do parkova, odnosno velikog broja javnih površina, cesta, domova zdravlja i tako dalje, još uvijek u gradu Vukovaru u vlasništvu, da li države, da li tvrtke Borovo, i naravno da nam to predstavlja problem u svakodnevici od samog održavanja imovinsko-pravnih odnosa itd. itd. A što je sad prioritet? Pa puno ih je, tako da mi je teško izuzeti. Evo, odmah mi pogled, čim ste pitali za prioritet, skreću u lijevo prema radničkom domu u Borovu naselju, prema samačkom hotelu u Borovu naselju. Znači, to je evo, u radijusu 100 metara dva velika prioriteta, što sam vam rekao. Sada ako se pomaknemo još dalje 100 metara, vjerojatno će mi pogled odlutati negdje dalje. Od sada neće Ministarstvo državne imovine odlučivati kojim redoslijedom će rješavati nagomilane predmete iz jedinica lokalne samouprave, nego će po prioritetima koje odredi gradonačelnik ili načelnik općine, tim redoslijedom će se rješavati predmeti u Ministarstvu državne imovine. Treba istaknuti kako je prije nekog vremena u Ministarstvu državne imovine ležalo čak 62.500 neriješenih predmeta. S Vukovarom je, čini se, krenula čistka. U Vukovaru je upriličena svečana primopredaja ključeva 32 stana obnovljena u okviru nacionalnog programa stambenog zbrinjavanja kojeg provodi Središnji državni ured za obnovu i stambeno zbrinjavanje. Obnovom objekata inače obuhvaćeno je ukupno 9 zgrada ulicama Ive Lole Ribara, Đure Đakovića te Željezničkoj ulici, u što je utrošeno nešto više od 11,5 milijuna kuna osiguranih iz državnog proračuna.
zahvaljujem se na suradnji. Nadam se da ćete biti zadovoljni sa radovima koje smo mi obavili. Ako bude bilo nekih problema, mi smo tu. Garancija je tu. Garancija je tu. Hvala. Radovi na obnovi 9 stambenih zgrada u Borovu naselju, mikrolokacija ulice Ive Lole Ribara, Đure Đakovića i Željeznička su zgotovljeni. Ukupno 32 stambene jedinice veće kvadrature od 69 do 113 četvornih metara, što je vrlo bitno u kontekstu zbrinjavanja višečlanih obitelji. Dakle, sva 32 stana će biti upravo za obitelji. Ukupna investicija zajedno sa PDV-om iznosi 11,5 miliona kuna. Spomenuti stanovi korisnicima će biti dodijeljeni za 20 dana. Ove godine će na području grada Vukovara, važno je i to napomenuti, biti dodijeljeno 130 stambenih jedinica. Broj zahtjeva, istini za volju, višestruko je veći, 1012. Moram istaknuti da je taj broj ukupno veći nego svi drugi gradovi na područjima posebne državne skrbi. Kada se zbroje, to pokazuje s jedne strane velik potrebu za stambenim zbrinjanjem u gradu Vukovaru, ali mi i kroz našu analitiku i statistike smo utvrdili, dakle, da se posebno u gradu Vukovaru događa jedna obrnuta situacija, odnosno, dakle, da se povećanjem broja zahtjeva događa to da se javljaju mlade obitelji. Koje svoju perspektivu vide upravo uz desnu Dunavsku obalu, gradonačelnik Ivan Penava nije propustio naglasiti izvrsnu suradnju s Vladom Republike Hrvatske i osobito sa Središnjim državnim uredom za obnovu i stambeno zbrinjavanje, na čijem je čelu u posljednjih godinu i nešto dana Nikola Mažar, inače Vukovarac. Kao što ste čuli da će se 130 stanova dodijeliti na području grada Vukovara, on možda je i neskromno nije htio istaknuti, ali to je gotovo udvostručen broj stanova koji se je dijelio svih ovih godina. Znači, mislim da to dovoljno govori o pristupu i radu Ureda za obnovu i stambeno zbrinjavanje, barem što se tiče grada Vukovara. Inače, upravo ove takozvane batine zgrade posljednji su vukovarski stambeni objekti preostali za obnovu nakon ratnog razaranja. Njihovom obnovom tijekom ove i sljedeće kalendarske godine kompletna obnova u Vukovaru, poručuje Mažar, bit će završena, nakon čega će biti okrenuta nova stranica, izgradnja novih stambenih objekata. Mi smo u završetku javne nabave, nakon koje ćemo vrlo brzo započeti radove na sajmištu u ulici Iveti Ardovića, zgrada sa 21 stanom ukupne vrijednosti 10 milijuna kuna sa PDV-om. Time se, smatra Mažar, šalje jasna poruka o tome da grad Vukovar, ali i druga područja od posebne državne skrbi o kojima brine Središnji državni ured za stambeno zbrinjavanje, kreće s investicijskim valom obnove i izgradnje stanova. Vukovarski gradonačelnik Ivan Penava primio je u nastupnom posjetu njegovu ekscelenciju Zhao Minghua, veleposlanika Narodne Republike Kine u Republici Hrvatskoj. Teme sastanka bile su mogućnosti suradnje na gospodarskom, kulturnom i turističkom planu. Novi dosad osmi kineski veleposlanik u Hrvatskoj Zhao Minghua, koji je na toj funkciji od ožujka ove godine, stigao je u posjet Vukovaru. Cilj posjeta, kako je rekao, bio istražiti potencijale suradnje dvaju država, koje su u svibnju obilježile 25. godišnjicu uspostave diplomatskih odnosa, s naglaskom na ovaj dio Hrvatske. Uvjeren sam da budućnost Hrvatske leži u unapređivanju razvoja istočne Hrvatske, posebice Vukovara. Ovaj grad ima slavnu prošlost, ali ispred sebe i dobru budućnost. Želimo ohrabriti što više kineskih tvrtki da dođu ovdje i potraže mogućnosti suradnje i ulaganja u ovu regiju. Gospodarstvo, kultura, obrazovanje i turizam svakako su područja na kojima se može graditi jača kinesko-hrvatska suradnja, rekao je Hu. Isto tako, Kina ima ogromno tržište za poljoprivredne proizvode. Nadamo se da Vukovar može proizvoditi više i za potrebe našeg tržišta. Kada je riječ o turizmu, vidim puno atraktivnih sadržaja ovdje. Kada bi Vukovar pojačao promidžbu za područje Kine, mislim da bi puno više kineskih turista dolazilo ovdje. U Hrvatsku godišnje dolazi 100.000 naših turista. Očekujem da će taj broj biti i veći i u ovoj regiji. Želja veleposlanika Hua je i veći broj hrvatskih studenata u Kini, a s obzirom da im je obrazovanje itekako važno područje, i oni žele dati svoj doprinos. Stoga želimo ovdje naći osnovnu ili srednju školu s kojom ćemo uspostaviti partnerske odnose kako bi kinesko veleposlanstvo moglo ponuditi svoju pomoć u njenom razvoju.
for the development of this school. Jedan, ja bih se usudio reći, tip diplomate, odnosno diplomacije koji mi se izuzetno sviđa, koji zapravo traži rezultat, koji je agilan, koji znači manje oslonjen na čisto protokolarne posjete, više usmjeren na rezultate, na traženje mogućnosti za suradnju, i mislim da je to ono što nam treba. Jer potencijali postoje, složio se Penava. Govorimo o Kini, da govorimo o proporcijama koje su daleko iznad hrvatskih, a kamoli i Vukovara, s obzirom na veličinu zemlje, veličinu populacije koja nastanjuje Kinu i Hrvatsku, ali naravno da uvijek postoje prigode, naravno da postoje potencijali i unutar jedne i unutar druge države, i naravno volimo to tako razmišljati o gradu Vukovaru, naravno da imamo što za ponuditi. Ovisit će o nama što i kako će se stvari razvijati. A ovim temama veleposlanik Hu je razgovarao i s vukovarsko-srijemskim županom Božom Galićem. Da, razgovarali smo o sličnim temama. Također smo se složili da postoje veliki potencijali za suradnju naših dvaju strana. Osim toga, ponovio sam i poziv za zajednički posjet župana Galića i gradonačelnika Penave Kini. Nadamo se da će oni predvoditi delegaciju koja će posjetiti Kinu i vidjeti naše veliko tržište, zakonodavni razvoj, te istražiti mogućnosti za suradnju naših dvaju zemalja u budućnosti. Mjesta na njihovom tržištu ne nedostaje sigurno, a očito niti volje za suradnjom. Sljedeći potezi su na našoj strani. Prelazimo na arheologiju. Povodom druge godišnjice otvorenja Muzeja vučedolske kulture na arheološkom lokalitetu Vučedol organiziran je festival vučedolske kulture, koji je posjetiteljima ponudio zanimljiv i bogat program, od raznih radionica za djecu i odrasle do izložbe i projekcije filma Slike iz života vučedolaca. Na jednom od mjesta kojim se Vukovarci zasigurno najviše ponose, lokalitetu vučedolske kulture, prije dvije godine stasao je novi muzej posvećen vučedolcima. Danas obilježavamo drugu obljetnicu otvorenja muzeja, koji se otvorio 30. lipnja 2015. godine i koji je postao prepoznatljiv muzej ne samo u Hrvatskoj, nego i u jednom širom okruženju. Ponosni smo što je već preko 125.000 posjetitelja u ove dvije godine posjetilo muzej, vidjelo jedan sjajni muzejski postav i zapravo naučilo nešto o vučedolskoj kulturi. Astralni simbolizam na vučedolskoj kulturi naziv je zanimljive izložbe u kojoj su posjetitelji mogli uživati, kao i u prezentacijama starih vučedolskih zanata, dok je za djecu osmišljena radionica Zvijezda na prošlost na vučedolskoj terini. Dio je to programa Festivala vučedolske kulture, koji muzealci slave drugi rođendan muzeja. Uz ovu prekrasnu izložbu, dakle astralni simbolizam na vučedolskoj keramici, jedan kratki film o životu vučedolaca, pripremili i brojne radionice za naše goste, za sudionike, za djecu, ali isto tako i pokazne radionice tkanja, predenja, keramike. Za svakoga ponešto, kažu iz muzeja, kojeg je struka prepoznala i već svrstala u sam vrh muzeoloških sadržaja. Kolege muzealci koji nas posjećuju iz drugih krajeva Europe zapravo žele da prezentiramo ovaj jedinstveni muzeološki projekt u njihovim sredinama, tako da evo smo već bili i u Mađarskoj i u Rumunjskoj, i kao možda kruna ovoga proljeća na Intermuzeju u Moskvi, gdje smo Gradski muzej Vukovar i naš muzej prezentirali zapravo hrvatsku muzeologiju, a delegirala nas je ministrica kulture Republike Hrvatske. Drugi rođendan Muzeja vučedolske kulture nije propustio niti Aleksandar Durman, jedan od najvećih hrvatskih znanstvenika s područja arheologije. Ovo što imamo sada je stavilo Vučedol u centar pažnje svih vučedolskih lokaliteta, ima ih preko 120 u Europi, u 13 europskih zemalja. Prema tome, htjeli bismo da sukus cijele priče o vučedolskoj kulturi bude upravo ovdje, na ovome mjestu. A na ovome mjestu imat će se još što istraživati desetljećima. Vučedol će imati još istraživanja, iskopavanja, u pravom smislu još barem 120 godina. I to tempom koji bi trebao biti tri puta dulji nego što je do sada bio, da bismo cijeli lokalitet istražili.
Ovaj jedinstveni muzej posvećen samo jednoj kulturi, onoj Vučedolskoj, dosad je dobio 6 prestižnih međunarodnih i hrvatskih nagrada, od onih za arhitekturu do onih koji vrednuju sam muzeološki postav. Danas je on svakako jedan od prepoznatljivih simbola Vukovara, mjesto gdje će svaki turist doći i vrlo rado zaviriti u bogati postav na 1200 kvadratnih metara. Na koncu odlazimo na prave ljetne teme. Odlaskom prvog čamca športsko-ribolovne udruge Dunav s posjetiteljima prema Adi započela je nova kupališna sezona na omiljenom vukovarskom izletištu, ali ljetni program Ljeto na Vukovarskoj Adi. Temeljem ugovora o financijskoj potpori projekta za troškove prijevoza, održavanje prostora i ostalih izdvajanja iz proračuna grada Vukovara za ovu namjenu osigurano je 250.000 kuna. Zaplovio je prvi čamac športsko-ribolovne udruge Dunav prema Adi. Ljeto je počelo, među prvim posjetiteljima i Osjećani. Tako smo se dogovorili, eto nas, već 2 godine planiramo, ali nikako i sad smo odlučili da je vrijeme. Pa godinama dolazimo, pa jako je opušteno, atmosfera je super. Odlično. Ugodnom vožnjom do odredišta se stiže brzo. Se vozi čamce, ba? Eto. Zahvaljujući vrijednim djelatnicima koji su dočekali prve goste, Ada je i prije službenog početka sezone uređena i očišćena za novo ljetno uživanje. Savršeno zapravo. U odnosu na ostala kupališta, ja mislim da je ovo jedno od boljih. Da je to tako, kažu i oni Vukovarci koji žive vani. Neki su zbog Ade potegnuli čak iz Kanade. Iz Kanade ja dođem svako ljeto. Pa meni je super, ja sam svako ljeto ovdje i kako da kažem. Ko na Havajima, fino, imamo malo pjeska, malo vode, malo sunca, svega pomalo i uživamo, eto. Početak kupališne sezone požurili su sami posjetitelji svojim upitima, no plaže su uređene, a do 1. srpnja svi sadržaji bit će spremni. Imamo svojenicu ovdje sa ugostiteljskim sadržajem, kuhinja će proraditi 1., tako isto i sladoled. Zbog pritiska samih ljudi, mi smo ipak malo uranili sa sezonom. Škola je završena, evo danas je prvi dan vožnje i već poji pokazatelji su da će biti jako puno velika posjeta. Kako jednodnevnih posjeta, tako i onih željnih kampiranja. Nas se pita, dobijete kvadraturu, odnosno mjesto za kampirati. Kampiranje je besplatno, morate biti član udruge Dunav. Sve što mi možemo učiniti, to je od grablji, alata, koje kakvog, roštilja. Mi smo uvijek susretljivi, hoćemo pomoći kamperima. I evo do sada svih ovih 12 godina imamo izuzetno dobre iskustvo i odnose sa ljudima koji posjećuju ovaj Ad. Prvi kamperi također su stigli. Njima je Ada, kažu, najomiljenije izletište, ljepše od Jadrana. Bolje nego na moru. Fino sunce, uživanje, voda topla. Opuštanje. Zato što nam je puno ljepše nego na moru, zato što nam je ovdje blizu kuće, kad nam dosadi možemo kući, kad nam je dosadno kod kuće dođemo ovdje. Djeca imaju sve moguće sadržaje, sve nam je na dohvat ruke, zaista uživamo, potrudili su se ribiči, sve su očistili, sve su sjajno pripremili, tako da uživamo u punom smislu te riječi. Najbolji ovo poziv za sve posjetitelje. Inače, radnim danom prijevoz je na raspolaganju od 11, a neradnim od 10 sati, pa sve do 21 sat. Kao i proteklih godina, za prijevoz je potrebno upisati se kao pridruženi član športsko-ribolovne udruge Dunav. Cijena sezonske karte za omiljeno izletište Vukovaraca i gostiju na 32.000 kvadrata iznosit će 40 kuna. Vukovarskim umirovljenicima i ovog će ljeta biti omogućeni besplatni izleti u Bizovačke toplice, najavio je vukovarski gradonačelnik Ivan Penava. Upisi su krenuli, a pravo na besplatan odlazak na izlet u Bizovac imaju svi umirovljenici stariji od 60 godina. Troškove puta i ulaznice u Bizovačke toplice pokrit će grad Vukovar iz gradskog proračuna. Dobre ljetne vijesti za vukovarske umirovljenike. Nakon velikog zanimanja iskazanog prošlog ljeta, kad je Bizovačke toplice posjetilo gotovo 2.500 umirovljenika, i ovoga srpnja za njih kreću besplatni izleti u ovo popularno slavonsko kupalište. Učili smo se ovaj puta po modelu odlaska utorkom, odnosno jedan dan u tjednu.
kada je planirano da sa 4 autobusa, zapravo njih 200-tinjak svaki utorak tijekom srpnja, kolovoza i rujna odu prema Bizovcu. Pravo na besplatan odlazak na izlet u Bizovac imaju svi umirovljenici stariji od 60 godina. Sve troškove pokrit će grad Vukovar iz gradskog proračuna, za što je osigurano 120.000 kuna. Na način da će grad Vukovar platiti prijevoz i kartu, odnosno ulaznicu na sam bazen. Nastojimo i ove godine umirovljenicima, odnosno osobama starijih od 60 godina, uljepšati ne samo ljetne praznike, nego i životni standard na neki način, kako bi se mogli družiti i kako bi mogli steći neka nova prijateljstva, kako bi ljeto proveli ugodno. Za odlazak na izlet u Bizovac zainteresirane osobe trebaju se prijaviti u gradskoj upravi. Dužni su u ured broj 20 donijeti potvrdu o prebivalištu, odnosno kopiju presliku osobne iskaznice, potvrdu o zadnjoj mirovini i podnijeti, dakle, zahtjev na temelju kojega će se vršiti upisi. Ovo je naš način zahvale našim umirovljenicima za sav njihov doprinos tijekom radnog vijeka, poručili su iz grada Vukovara. Upisi zainteresiranih putnika počinju od sutra. Prvi polazak za Bizovac predviđen je 11. srpnja. Stigli smo do kraja još jednog vukovarskog mozaika. Ponovno se vidimo točno za tjedan dana. Hvala za pozornost i doviđenja.